Evo, ispred nas se nalazi Scotts Bonnet, žuti, rasađen. Scotts Bonnet, crveni. Znači, biljke su u 7. paru listova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 para listova. Pa imamo habanero, žuti, pa habanero također žuti, pa habanero crveni i habanero mustard. Pa ovdje imamo morugu, škorpion, 7 pot. Približit ćemo da vidimo oblik ploda. Već dobije oblik. Zatim ovdje imamo rasađenu peter, penis, paprike. U ovom redu ovdje. Pa imamo rasađena Log Slim. Pa zatim imamo rasađeno ovdje čokoladnu jolokiju, znači bat jolokiju čokoladnu. I ovo je bat jolokija čokoladna. Zatim imamo ovdje rasađeno jolokiju bijelu. To je sve što se tiče ovog plastenika.